Pred nama je novo izdanje Al Jazeera svijeta. Moje ime je Azra Baždarvić. Ove sedmice za vas izdvajamo. U Gaziantepu spas pronašlo je stotine hiljada izbjeglica iz Sirije. Među njima i brojni intelektualci koji sanjaju o svojoj dostojanstvenoj domovini. Rasizam i govor mržnje i dalje prisutni u Južnoafričkoj republici. Vlada razmatra uvođenje novih mjera kako bi se tome stalo u kraj. Porasla prodaja brojanica u Grčkoj. Stres zbog ekonomske krize naveo je mnoge da ponovno otkriju naviku prebiranja njihovih zrna. U turskom gradu Gaziantepu, koji ima 1,5 milijuna stanovnika, spas je pronašlo više od 220.000 Sirijaca, među njima i veliki broj visoko obrazovanih ljudi. Našu ekipu je ugostio bračni par iz Damaska. Ovu je melodiju skladao Vasim, liječnik. U šali kaže da je muzičar kojem je hobi medicina. Njegova supruga Berivan, profesorica engleskog jezika. Uspijevaju da zarade dovoljno za skroman život i ne žale se. Vasim se prisjeća početaka revolucije u Siriji i kaže kako su tenkovi i smrt bili odgovor predsjednika Bašara el-Asada na želju ljudi za slobodom. Nije mu tvrdi teško objasniti trenutno stanje. The situation maybe it appears very complicated, but for us as Syrians we know that it's not that hard to understand. There is a regime that doesn't allow any opposition. There is an opposition that includes extremists and there is a brutal war. No, tvrdi i vanjski utjecaji na njegovu zemlju su ogromni. U prvom redu Rusije zbog njenih energetskih ali i drugih interesa. Naval bases on the Mediterranean Sea, which is crucial for Russian strategy as well. There is also Iran, there is Turkey and Saudi Arabia. I see US, for example, doesn't have much interest in the region because whoever will come will grant US interests. Decentralizirana zemlja, parlamentarna demokracija, pomirenje i vojska bez ovlasti koje sada ima, to je za Berivan budućnost Sirije i bez i najmanjeg dijela vlasti za aktualnog predsjednika Bašara el-Asada. No jedna riječ za nju je posebno važna. And the dignity, like we started the revolution for dignity, we didn't have it. We used like to dream of it, but we don't have it. So this is like our, actually this is my dream to Syria. And everyone like have a right to whatever they want, whatever they believe, whatever, it doesn't matter. I hope it will be. I know it will take a lot of time. Turska je prijateljska zemlja, ali želimo više, kažu Vasim i Berivan, koji već sljedećeg mjeseca odlaze u Njemačku, uz nadu da će se njihova obitelj što prije proširiti još jednim članom. Adnan Rondić, Al Jazeera, Gaziantep, Turska. Vlada Južnoafričke republike razmatra da prvi put uvede mjere kako bi se zakonom zabranili rasizam i govor mržnje. To pitanje je opet u žiži interesovanja nakon više od 20 godina od okončanja apartheida. Fahmida Miller javila se iz Johannesburga. Antirasistički akcijski forum pokrenuo je pravni postupak protiv posljednjeg predsjednika Južne Afrike u vrijeme apartheida, Frederika Willema de Klerka i jednog od njegovih ministara. Ta organizacija tvrdi da su njih dvojica počinili rasističke zločine tokom racija snaga bezbjednosti u gradskim područjima u kojima žive crnci, prilikom čega je ubijeno na desetine ljudi. Justice starts firstly with acknowledging that we cannot allow racism to continue. We are forced to celebrate people who reveled in our genocide, in our oppression. Yamkele Ntola kaže da je u januaru bio na javnoj utrci konja u Cape Townu, kada su njega i njegove prijatelje vrijeđali na rasnoj osnovi. Podnio je krivičnu prijavu protiv žene za koju tvrdi da je odgovorna za ono što on naziva dehumanizirajućim incidentom. I've experienced, you know, certain abuses in the past, but I think generally speaking, when you consider the fact that we're 22 years in democracy, this overt type of racism is completely unacceptable. In fact, it's just sickening, to be quite frank.
Entola je također podnio prijavu zbog govora mržnje Komisiji za ljudska prava, koji su ionako odgovorni za ispitivanje slučajeva navodne diskriminacije. The commission has received an average of 30 complaints a month of unfair discrimination based on race. It says these complaints are likely to increase. The ruling party, the African National Congress, says this can't be tolerated and wants to criminalize acts of racism. Posljednja debata o govoru mržnje počela je nakon što je žena iz Durbana putem društvenih mreža crnce uporedila sa majmunima. Kao odgovor na to, jedan vladin službenik je u objavi na Facebooku pozvao na istrebljenje svih bijelaca, zbog čega je na poslu dobio suspenziju. U ovom ratu riječima organizacija Black First Land First insistira na tome da crnci u Južnoj Africi ne mogu biti proglašeni krivima za rasizam. Tvrde da to mora biti uzeto u obzir pri izradi novog zakonodavstva. It's a natural response to hate those who oppress you and to want to do something about it. He is called a racist. So from our point of view, that's the danger which is there. If you criminalize racism in this way and you don't say blacks can be racist, you are going to make sure that every time we black people respond to racism, we are going to be the ones who end up in jail. Institut za odnose među rasama tvrdi da neriješena ekonomska nejednakost doprinosi tenzijama. Dok se Južna Afrika sprema za lokalne izbore kasnije ove godine, čini se da će političke stranke nastaviti sa antirasističkim kampanjama kao ključnim aspektom obezbjeđivanja podrške. Rasizam je teorija, odnosno ideologija, prema kojoj između ljudskih rasa postoje duboke, biološki uvjetovane razlike, a miješanje je krajnje nepoželjno. Gotovo se uvijek veže uz ideju da su neke rase superiornije, a na njoj se bazirao i sistem apartheida u Južnoafričkoj republici. Apartheid je nakon pobjede Burske nacionalističke stranke na izborima 1948. godine uveden kao službena politika te zemlje. Njime su stvorene oštre granice među stanovništvom. Odjeljene su bijelci, crnci, indijci i mulati, s time da su jedino bijelci imali puna politička prava. Taj sistem je vremenom izazivao sve žešći otpor većinskog crnačkog stanovništva. Pod vanjskim i unutarnjim pritiscima 1980-ih apartheid počinje slabiti, da bi u potpunosti bio ukinut 1994. dolaskom Nelsona Mandele na vlast. Riječ apartheid i danas se koristi za situacije u kojima pripadnici različitih etničkih ili vjerskih skupina žive zajedno na istom području, nastojeći ne doći jedni s drugima u bilo kakav kontakt osim službenog. Bijelci u Južnoj Africi i danas zarađuju 6 puta više od crnaca, te mnogo lakše dolaze do posla. Vodeći svjetski intelektualci upozoravaju da su promjene na krajnjem jugu Afrike u mnogim slučajevima samo kozmetičke. Život siromašne većine uglavnom je ostao isti kao i u vrijeme apartheida, a i dalje rastu nesigurnost, nasilje i kriminal. Aktivisti za zaštitu okoliša u glavnom gradu Afganistana tvrde da zagađenost zraka svake godine uzrokuje smrt približno 2000 ljudi. Kako iz Kabula javlja Reza Sajah, mlađa djeca i novorođenčad su među najugroženijim. Priključena na cjevčicu za disanje, na odjelu intenzivne njege, 8-mjesečna Sahra bori se za život. She's in a very serious situation. Sahra boluje od potencijalno smrtonosne infekcije pluća. Pored nje je još 2 novorođenčadi koji se bore za život. Liječnici kažu da se u jedinoj dječjoj bolnici u Kabulu ova scena ponavlja svake zime. Novorođenčad oboljeva od plućne infekcije koju vjerojatno uzrokuju otrovne čestice u zraku. And this is where health officials say you'll find the poison air. Ovo su ulice Kabula, jednog od najzagađenijih gradova svijeta. A city where your smartphone's weather app says the sky is blue, but walk outside and what you see is a shroud of dust and smog you can taste and smell. Iz sektora zdravstva već godinama poručuju da je zrak u Kabulu zagađen uglavnom zbog starih automobila koji sagorijevaju gorivo veoma loše kvalitete, ali i zbog milijuna mještana koji se griju i rješavaju otpada tako što lože otrovne tvari. It's really dangerous. Nejat Meklejar je aktivist iz lokalne savjetodavne grupe koja savjetuje vladu u segmentu okoliša. Tvrdi da otrovne čestice u zraku i zagađenje svake godine u Kabulu uzrokuju smrt blizu 2000 ljudi. Every day we are losing a number of our citizens. Even if one person is affected, it's a problem. Gulam Muhammed Melekjar iz Državne agencije za zaštitu okoliša tvrdi da vlada problem zagađenja shvaća ozbiljno.
Why isn't your government doing more? It needs a long-term, process. There are things the government can do now. For example, raise public awareness. That's relatively inexpensive. Why isn't the government doing that now? The government has started this the public awareness. And in the history of Afghanistan, this is the first time that we are concentrating on environmental management. Ostali vladini planovi obuhvaćaju investicije u adekvatne sisteme kanalizacije pročišćavanja otpadnih voda. Međutim, te inicijative neće pomoći Sahri, ali bi mogle zaštititi brojnu djecu u Afganistanu od tihog ubojice. Grčka ima historiju prihvatanja elemenata istočnih i zapadnih kultura i tradicija. Jedna od istočnih tradicija koju su Grci zadržali 2000 godina su molitvene brojanice. Stres zbog ekonomske krize naveo je mnoge da ponovno otkriju naviku prebiranja brojanica. U muzeju Komboloju u Nafpliju gotovo da nema zida koji nije prekriven brojanicama. Ne fascinira samo raznolikost boja ove fosilizirane smole, već i toplina i mekoća na dodir, kao i tiha, ali privlačna glazba. Kani nan dijalogo me to Komboloj. Ine na προσωπικός διαλογισμός που τον φέρνει κοντά με τα ζητήματά του, με την καρδιά του, με αυτά που θέλει να καταλάβει. Κάπως έτσι. Είναι μια παρέα, ένας σύντροφος. Te kvalitete su navele Grke da se vrate Komboloj brojanicama u stresnim godinama tijekom velike nezaposlenosti i dugova. Njihova prodaja u ovom lancu dućana u vrijeme krize u Grčkoj porasla je za 30%. Τελευταία χρόνια έχουμε δει άνοδο στην νεολαία. Παρότι σε εισαγωγικά το σνόμπαρε και το θεωρούσε λίγο πιο υποτιμητικό, γιατί δεν ήταν ακόμα. No, ljudi se oslobađaju stresa na različite načine. Prebacujući cigarete preko prstiju, okrećući privjesak ključeva ili mobilne telefone. Početna cijena Komboloj brojanice od čistog jantara iznosi 200 dolara, a kreće se i do nekoliko tisuća. Stoga je teško objasniti njegovu opstojnost. The Komboloj goes back to prayer beads used by Buddhists, Hindus and Muslims. Greek Orthodox mystics adopted them and so did Catholic crusaders. But in modern Greece, the Komboloj has lost its religious significance. It's become a device for secular meditation and stress relief. Εγώ το ξεκίνησα όταν συστηματικά, όταν έκοψα το τσιγάρο. Γιατί κάπνιζα από μικρό παιδάκι, μέχρι τα 40 μου κάπνιζα. Μετά το συστηματικά. Πριν επειδή ήμουν και καρά. I cigarete i komboloj su bili simboli muške dominacije. U Grčkoj kao i drugdje, takvi simboli su 1970-ih korišteni da se pokažu žene koje su dovodile taj patrijarhat u pitanje. Kao na primjer u ovom filmu u kojem bogata neudana žena pjeva serenade muškarcima koji upravljaju njezinim kompanijama. No svrha Kombolojija nije politika rodne ravnopravnosti, kao ni bogatstvo ni zdravlje. Njegova je svrha izolacija od stvari koje ljudima odvlače pozornost, a u svijetu koji ih nikada nije imao više, privlačnost Kombolojija sve je veća. Kratka pauza, u nastavku pogledajte. Je li svemirski turizam fikcija ili realnost? Dobrodošli natrag. Pisci, umjetnici i pjesnici iz 40 država prkose sigurnosnim prijetnjama kako bi učestvovali na festivalu književnosti u Pakistanu. Iz tog razloga organizatori su bili prisiljeni čak i promijeniti mjesto održavanja u posljednjem trenutku. Osama Bin Javaid javio se iz Lahorea. Tek nekolicina ljudi u Pakistanu poznaje umjetnost i književnost kao 73-godišnja Salima Hashmi. Ova umjetnica i aktivistica za prava žena počela je karijeru prije više od 50 godina. Mnogo puta je svjedočila političkim nestabilnostima u Pakistanu. Kaže da njeno putovanje nije bilo lagano, ali kreativni talenti koji odrastaju u Pakistanu daju joj nadu. One has witnessed great upheavals, social, political and artistic. But the thing that continuously amazes one is the ability to innovate against all kinds of odds and a surprising way of remaining free. Aktivisti tvrde da se sloboda govora u Pakistanu i drugim dijelovima Južne Azije ne podrazumijeva. Shudip Sen je iz New Delhija u Indiji, gdje umjetnici odbijaju zadržati nagrade zbog represije
koju provode desničarski članovi tamošnje vlade. Nada se da u njegovoj zemlji i tom regionu ograničavanje sloboda neće potrajati. India and Pakistan are bigger powers in terms of ideas and, you know, localized governments can only clamp situations down for a certain point. Sen je jedan od brojnih delegata iz 40 zemalja koji učestvuje na festivalu književnosti. The lineup include multiple book launches, exhibitions and performances, as well as multiple sessions with foreign delegates. Visitors to the exhibition say this is a rare treat because previous alerts and threats have meant fewer public gatherings and open discussions. Malo je nedostajalo da ovogodišnji festival bude otkazan zbog prijetnji sigurnosti učesnika i posjetilaca. We defy the ideology of Taliban. So all the more reason that we keep persisting and we keep overcoming any challenges that emanate from the standpoint of security, because there's no turning back for us. Na festivalu koji se organizuje jednom godišnje, a koji je postao sastavnim dijelom kulturnog kalendara, opet se očekuju deseci hiljada posjetilaca. Sličnih događaja ima i u drugim gradovima u Pakistanu. Kako se poboljšava sigurnosna situacija, tako i autori i umjetnici sve više zauzimaju mjesto koje im pripada. Dodjela nagrade Oscar ove godine bila na udaru kritika zbog nejednake rasne zastupljenosti nominiranih. Jesu li temelji filmske industrije previše bjelački i previše muški? U Australiji je pak nedavno održan najznačajniji festival kratkog filma, a gotovo svi nominirani za nagradu bili su bijelci. Postavlja se pitanje jesu li festivali i takmičenja u dobu internet distribucije filmova i gledanja videa na zahtjev više uopće bitni. Iz Sidneja izvještava Andrew Thomas. U parku u Sidneju među publikom bilo je i nekoliko poznatih lica. Tu su zbog festivala kratkog filma za kojeg organizatori tvrde da je najveći takve vrste na svijetu. Svake godine se između stotinu prijavljenih pravi selekcija od 16 filmova. Da bi bili u konkurenciji i takmičili se za nagradu festivala, svaki od njih mora biti napravljen posebno za festival. Međutim, nije samo dodjela nagrade Oscar na meti kritika ove godine od nejednakoj rasnoj zastupljenosti. This year you've got 16 finalists and one of them is a woman and all of them are white, you know, and of course it's like the other 15 are white men. So you're just thinking, well, how come this happens every year? To je kritika koju direktor festivala djelimično uvažava. You know, I think there's an industry wide issue of diversity. I'm not going to pretend Tropfest isn't you know, it's part of the industry. We can only choose the films we get entered, but I will say that we're always looking to and will continue to look for initiatives that encourage everybody to enter Tropfest. Festival je trebalo da bude održan prošlog novembra, ali su se ispriječili problemi finansiranja. Zbog činjenice da su sponzora osiguravajuću kuću pronašli u posljednji trenutak, održavanje festivala bilo je pomjereno, a ne otkazano, ali ne postoje garancije za budućnost. Zbog servisa za gledanje videa, poput YouTube-a, režiserima nisu potrebne zvanične projekcije da bi neko pogledao njihove radove. Ali internet ipak ne može nadmašiti ovo. This is something pretty special, a warm Australian summer's evening. The film's about to begin and an expectant crowd of 60,000 people. Upravo na ovom festivalu prije 4 godine film o čovjeku, dječaku i njihovom štandu sa limunadom prikazan je prvi put. Tim filmom Aletea Jones osvojila je Tropfest. Sada radi u Los Angelesu gdje režira televizijsku dramu. I've got short films on the internet, but no one watches them. No one knows where to find them. So the access and the platform that Tropfest gives with, you know, circulating it to so many people and pointing people towards the short films, that's invaluable. Ove godine nagradu festivala dobio je animirani film. Spencer Susser and Shiny. Režiser tog filma već radi u Los Angelesu. Ali ova nagrada bi trebala pomoći da njegova karijera zasija. Međunarodni centar za međureligijski dijalog iz Dohe dodijelio je ovogodišnju mirovnu nagradu Sarajevskom horu Pontanima. U konkurenciji od 158 svjetskih organizacija kažu da je ova pobjeda za njih najljepši poklon koji im stiže u 20. godini rada. Priču o tom horu donosi Arduana Pribinja. Kapitanem Balm centra iz Njujorka, to su uglavnom židovi, Pax Christi, to su katolici, dakle iz ovog svijeta sad smo dobili ovu iz islamskog svijeta. Poruka tolerancije i razumijevanja koju Pontanima šalje lako je razumljiva u svim dijelovima svijeta.
Nakon njujorškog Tannenbaum centra, Vašingtonskog Common Granda i Međunarodne mirovne nagrade Pax Christi, treća mirovna nagrada za sarajevski hor Pontanima stiže od Međunarodnog centra za interreligijski dijalog iz Dohe. Zbog situacije u svijetu, zbog sad ovih napetih odnosa između, rekao bi, civilizacija kršćanstva i islama, da mi ova nagrada može najljepša, najvažnija. Ovdje musliman izvodi katoličku svetu pjesmu, pravoslavac ilahiju, katolik pravoslavnu duhovnu izvedbu. Danas kroz međusobno uvažavanje u horu djeluju ljudi različitih religija, ali to nije bilo jednostavno postići, kaže nam fra Ivo Marković, profesor na Franjevačkoj teologiji i osnivač Pontanime. Nije lako bilo odmah iza rata takvu ideju da ljudi koji se vratili sa ti front linija da pjevaju pjesme svojih neprijatelja. Nimalo nije lagano. I to je bila jedna katarza, pročišćenje duša unutra u horu. Neki su govorili da im se fizički gadi pjevati te pjesme. Onda smo rekli, malo pričekaj, imali smo razmijanje za to. Ko se kaže, ovo je lijepo. Možete zamisliti kada pravoslavac kaže za ilahi da je ovo lijepa duhovnost ili obratno. Svojevrsna liturgija ljepote kreirana sazvučjem duhovnih uticaja učinila ih jedinstvenim, ali i ponosnim na ono što rade. Osjećam se vrlo ponosna ako ja pjevam, na primjer, jednu islamsku kompoziciju ili jednu jevrejsku. To je za mene veliki izazov i velika privilegija. Mislim da je generalno raznolikost ono što nam daje bogatstvo. Zajedno su održali više od 400 koncerata širom svijeta. Svaki im je iznimno važan. Moram spomenuti to da sam ja bila član Pontanime i pjevala u samom horu dok je bio još stari dirigent, odnosno Josip Katavić. Ona najljepši nastup koji ja pamtim je Sve jedan. U prijevodu s latinskog, ime ovog zbora, Pontanima, moglo bi se prevesti kao most s dušom. Most je ovo koji već 20 godina spaja članove koji kroz međusobno prihvatanje doživljavaju najljepše iz svih tradicija koje baštini Bosna i Hercegovina. Arduana Pribinja, Al Jazeera, Sarajevo. Koliko će vremena proći prije nego što turisti budu u mogućnosti poslati razglednicu iz svemira? Američka svemirska agencija dala je naznake kako bi putovanje moglo izgledati u budućnosti. Kompanije koje izrađuju svemirske brodove rade naporno da se to desi što prije. Istražio Tarik Bazili. You might never have considered taking in the view from the Cloud 9 observatory on Venus, traveling to Jupiter to see its mighty auroras on board a balloon, or exploring the possibility of life under the ice of its moon Europa. But NASA hopes these new retro travel posters will get us thinking and talking about the idea of taking a trip into space. And it's not as far-fetched as it may seem. A number of private companies have been working on the first step. Novi model kompanije Virgin Galactica, letjelica Spaceship 2, predstavljen je nakon što se prethodni model 2014. raspao tokom leta, pri čemu je poginuo pilot. Virgin putnicima obećava let koji će ih odvesti i dalje od međunarodno priznate granice svemira, više od 100 km iznad zemlje. Kada stignu tamo, nekoliko minuta će biti u bestežinskom stanju. Američka kompanija X-Core također prodaje karte za letove njihovim svemirskim avionom Lynx. Oni su napravili napredak u tehnologiji motora, ali nisu rekli kada će početi testirati taj svemirski avion. Jedna druga kompanija, Blue Origin, nedavno je testirala tehnologiju slijetanja raketa u Teksasu. Nadaju se da će putnicima ponuditi nekoliko minuta u bestežinskom stanju tokom kojih će moći ustati iz svojih sjedišta. Još jedna slična kompanija je Worldview. Oni planiraju letove balonom koji će putnike podignuti 26 km iznad zemlje. And even if you do dream of space travel, it might be the cost of the ticket that holds you back. While businessman Dennis Tito paid about $20 million for his stay in space in 2001, Virgin's tickets are going for $250,000 each. X-Core's charging $150,000 and Worldview's balloon ride costs $75,000. There's plenty of testing to be done by all these companies, so you might also want to hold off until the technology's actually been proven before you book your next holiday in space. Na kraju smo emisije. Ako ste nešto propustili, potražite nas na portalu aljazeera.net/balkans. Doviđenja.